Nije da nismo ovo znali bez ove nagrade, ali evo sada je Marko Livaja dobio nagradu za najboljeg igrača HT prve lige u sezoni 2021-22 po izboru trenera i igrača. Odmah u uvodu moram reći da je to apsolutno zasluženo, a u ovom videu ćemo objasniti zašto je Marko Livaja zasluženo osvojio ovu nagradu i ono još važnije čega ćemo se dotaći jest njegovo značenje za Hajduk kao klub i za nas kao navijače. Livaja ostaje. To je bila vijest koju je Hajduk službeno objavio 9. lipnja 2021. godine i s tim datumom kreće Livajin put prema najboljem igraču sezone i Hajdukov put prema najuspješnijoj sezoni u zadnjih 9 godina. No, ovo nije samo video o tome kako je Livaja najbolji igrač lige, već o Marku Livaji, nogometašu i čovjeku koji je preporodio Hajduk. Kada je došao u 2. mjesecu 2021. znalo se da je odličan igrač koji je ostavio značajan trag u Grčkoj i bio je povremeni reprezentativac. Ali ja bih se usudio reći da većina nas nikada nije njega ozbiljnije pratila. Moglo ga se možda pogledati u onim utakmicama Europske lige tipa protiv Rijeke kada je igrao za AEK i u utakmicama reprezentacije. I to je to. Kada je on došao, još uvijek je bila svježa saga oko Mije Caktaša, dio navijača je bio na njegovoj strani, dio na strani predsjednika Jakobušića, ali svi su se manje više pitali tko će ga sada zamijeniti. Jakobušić je napravio najbolji mogući posao u tom trenutku. Ubio je dvije muhe jednim udarcem. Dovođenjem Marka Livaje našao je, ma ne zamjenu za Miju Caktaša, već je našao najboljeg igrača Hajduka u zadnjih ohoho godina s kojim Mija Caktaš ne može stati u istu rečenicu. Također, zbog Livaje su svi zaboravili na cijelu tu sagu s Caktašem. U konačnici, pokazalo se da je Jakobušić bio u potpunosti u pravu. Marko Livaja tijekom tog proljeća igrao jako dobro i dovukao je Hajduk do Europe. No ipak, status nedodirljivog mu je donio upravo taj ostanak u lipnju. Livaje svojim ostankom pokrenuo euforiju među navijačima jer se smatralo da on ne bi ostajao bez veze, već da se spremaju neka značajnija pojačanja. I tu su navijači bili u pravu. U procesu su još dolazili Filip Krovinović, Gergo Lovrenčić, Jan Mlakar, Marko Fossati, Dario Melnjak itd. Livaja je u tim uvodnim mjesecima sezone bio bez premca najbolji igrač koji je vukao tada još uvijek neizbalansirani Hajduk. Odmah mi na pamet padaju njegove sjajne izvedbe tipa u Gorici kada se pobijedilo 1-3, protiv Istre kada je zabio hat-trick i protiv Lokomotive na Poljudu kada je moment njegove lucidnosti odlučio utakmicu. Pod Gustafsonom je igrao na poziciji desetke i nije toliko bio u gol šansama, ali je opet zabijao dosta golova. Uz to tada je zabio i onaj nemogući pogodak Osijeku iz mrtvog kuta. No, ja bih istakao period prošle sezone koji je Livaju cementirao, ja bih rekao, na poziciji najboljih igrača lige i nedodirljivog božanstva u kojeg se kunu svi navijači Hajduka. To je bila serija utakmica Rijeka u gostima, Lokomotiva kup u gostima i Dinamo u gostima. To su ujedno bile i uvodne među prvim utakmicama Valdasa Dambrauskasa koji je Livaju gurnuo na devetku i na taj način riješio do tada veliki Hajdukov problem realizacije. Osim što se u te tri utakmice pobijedilo, puno je tu bilo simbolike za navijače Hajduka koji su nakon dugo godina osjetili da imaju konkurentnu momčad na čelu s Livajom. Na Rujevici je Livaja zabio prekrasan pogodak za vodstvo Hajduka, provocirao Armadu i onda još spriječio napad riječkog huligana na svoje suigrače. U Kranjčevićevoj u četvrtfinalu kupa je protiv Lokomotive asistirao za prvi gol Krovinovića, ali toj asistenciji je prethodilo nevjerojatno štopanje lopte kojeg se ne bi posramili i puno veći nogometaši. Uz to zabio je pogodak za 1-4 u maniri pravog malonogometaša gdje je zarolao loptu i slomio kralježnicu Lokomotivinom braniču te je lijevom nogom pospremio u mrežu. I kao šlag na tortu u utakmici s Dinamom je posramio Teofila Katrina i Čorlukinu zvijezdu Dominika Livakovića, doveo Hajduk u vodstvo i proslavio pogodak s Torcidom. Za kraj utakmice majstorskim primanjem prsima je iz igre izbacio Štefulja i asistirao Sahitiju za 0-2. Nakon utakmice su igrači Hajduka dočekani u Splitu, ali Vaja je na ramenima navijača pjevao hajdučke pjesme. Zvijezda je rođena i tu više nije bilo natrag. Livaja je dobio svoju rep pjesmu, o njemu se gustlalo, RTL Direkt je radio priloge o njemu,
Njegovo vjenčanje je bilo jedno od glavnih događaja u medijima. Marko Livaja se ženi. Osti, gospe, pa to je izuzetni događaj. Da ne govorim, naš veliki king, ali još veća Iris Rajčić. Neka njih. No, to nije utjecalo na njegove igre, već je on i na proljeće nastavio vući Hajduk, ali je sada u sebe imao spremnog Krovinovića i Jeleza, te novo pridošle Mikanovića Grgića i Nikolu Kalinića, kao i nevjerojatnog Darija Melnjaka. U tim trenucima se probudila i druga strana. Notorni komentator, znate kako se zove, je izjavio, citiram, nakon snimke iz kafića, Livaje ne bi smjelo biti neko vrijeme. Neki su tražili da ga se izbaci iz reprezentacije zbog tog slučaja Mrzim Dinamo. Neki su počeli spinati i tvrditi da on uopće nije toliko dobar, već da samo pomoću penala gradi svoju statistiku. Hajdukovi navijači godinama su zaista željeli istinsku zvijezdu koja njihov klub predstavlja na pravi način i igrački i karakterno. Zbog toga se zvijezdama proglašavalo razne islužene igrače poput Artema Milevskog ili Huga Almeide, ili se od mladih Hajdukovih igrača pokušalo napraviti zvijezde iako su oni bili realno premladi i preneiskusni za takav status. Sa samim time su dolazila i velika očekivanja koja ti igrači nisu uspjeli ispuniti jer nisu bili dovoljno dobri ni na terenu ili nisu imali petlje, to jest karakter, da povuku ekipu prema naprijed kada je bilo teško. No, to je Hajduk u Livaji dobio. Livaji pritisak ne smeta, naprotiv, čini se kao da on uživa u njemu. Livaja je sve ono što su navijači htjeli da njihov najbolji igrač bude. I sad, u svemu ovome, ja nisam uopće naveo neke njegove glavne igračke karakteristike ili slično. Ali nema ni potrebe. Manje više svi znamo o kakvom se igraču radi, o kakvom majstoru se radi. Dovoljno je da znate da je čovjek u ligi zabio 28 golova, upisao 6 asistencija, stvorio 11 velikih prilika. Uz to, prosječna ocjena na SofaScore mu je 7,59, što ga je prema tome čini najboljim igračem lige. Svrha ovog videa je da naznačim da je Marko Livaja u ovom trenutku više od igrača. On je, kako je napisao Aleksandar Holiga, pop kulturna činjenica. Gol riješin Marko Livaja, ubijem balonima Marko Livaja, tri boda tu Marko Livaja, jaka sam glava ko Marko Livaja. To je jedan skromni mladić koji danas je postiga ono što svaki nogometaš sanja, po meni, znači što je Maradona u Napolju, posli Blaža Sliškovića, on je za mene u Splitu, znači on je sve u Splitu što može biti. Obično djeca kada zabiju gol na betonskom igralištu uzviknu imena poput Messi, Ronaldo, možda u novije vrijeme Mbappe, ali na hrvatskim betonskim igralištima se sada među tim imenima može čuti još jedno, Livaja. O broju prodanih dresova s njegovim imenom na leđima ne treba ni govoriti. Svaki njegov pokret se prati i svaki njegov postupak Hajdukovi navijači koriste da mu se dive, dok drugi koriste da ga podcjenjuju. Ali to je nogomet i zato je na nama da uživamo dok možemo u pojavi zvanoj Marko Livaja kakvu nismo imali u klubu u ovom stoljeću.